Ja ću reći nekoliko riječi o izjavi kolegice Burić. Ona je sasvim sigurno nedopustiva i suprotna Ustavu, zakonima ove zemlje, a isto tako je suprotna etičkom kodeksu koji smo ne tako davno usvojili u ovom Saboru. Nadam se da će u buduće ovakve stvari biti razrješavane unutar Sabora od strane predsjedavajućeg u skladu sa onim što imamo kao propisane mjere kad je posrijedi etički kodeks. Pa da će svaka politička stranka za sebe, kao što je to u ovom slučaju uradio predsjednik HDZ-a, napraviti ono što je nužno. A to je kad se osjeti potreba za isprikom da se ona napravi. Bez obzira da li je riječ o etničkom motivu, da li je riječ o rodnom motivu, da li je riječ o političkom motivu. Uvreda u Saboru, govora mržnje u Saboru i izvan Sabora ima mnogo. On je postao neka vrsta endemskog fenomena u našoj javnosti i ne samo u javnosti, nego i u odnosima u kojima se to ne bi smjelo dogoditi. Djeca koja je iz Splita odlaze u Sarajevo sa 6 ili 7 godina, u dobi od 6 ili 7 godina starosti, prenose oblik navijanja za kojega nije podučavao lokalni njihov trener, nego šira navijačka i politička kultura, a to je ubi, ubi Srbima. To naprosto je postalo nešto što je endemsko, a ne incidentno. U tom smislu, rekao bih da je ta lakoća s kojom se bilo u Saboru ili izvan njega pri iskazivanju političkih razlika pretvara u govor mržnje i progona veoma zabrinjavajuća. Ni ja, kolegicu Burić, nisam doživljavao kao nekoga ko bi bio u stanju u polemici izreći i posegnuti za tom vrstom jezika i za tom vrstom rječnika. Ali očito da postoji neka razina u kojoj ljudi naprosto više nisu svoji gospodari. Govore jezikom i riječima koji je uspostavljen. A to treba mijenjati. Posebno treba biti oprezan bilo sa indirektnim, bilo sa direktnim oblicima političke konfrontacije koje se mogu prevesti u ovu vrstu rječnika i ovu vrstu jezika koji smatramo jezikom mržnje. Sad mi dozvolite da kažem, da izdvojim još jedan primjer koji se opetovano ponavlja. Za ovaj smo uvjereni da se neće ponoviti. Jer je došla i unutrašnja osuda, a i isprika je od kolegice Burić i od predsjednika stranke i predsjednika vlade. Zastupnik Ante Prkačin opetovano i bez ikakvog ograničenja i bez ikakvog upozorenja sa saborske govornice širi mržnju prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Jedna manjinskoj crkvi, kakav je narod unutar kojega ta crkva živi. Demonizira je i pretvara je u objekt mržnje. Unatoč svim nastojanjima koja od strane vodstva te crkve, kad je posrijedi Hrvatska, dolaze u najistaknutijem duhu ekumenizmu. No to nije sve. Ne tako davno sa saborske govornice
Ante Prkačin je izjavio da su Srbi svedeni na podnošljivu mjeru. To da su Srbi svedeni na podnošljivu mjeru, nakon popisa stanovništva provedenoga prošle godine, ne treba posebno isticati. Ali da će i nakon toga isti zastupnik pjevati pjesme u slavu zločinaca iz Drugog svjetskog rata, u slavu Jure Francetića, Rafaela Bobana i poglavnika Ante Pavelića, koji su svojim mjerama svodili Srbe, Židove i Rome na prihvatljivu mjeru. To je nešto što predstavlja ozbiljan i sistemski problem u našem društvu. Dakle, i primjer kolegice Burić i primjer Ante Prkačina je pokazatelj da isprika može biti važna i nužna i ljekovita. Ali kad je posrijedi endemska pojava onoga što generira govor mržnje, onoga što širi predrasude, strahove, onoga gdje se s lakoćom o bilo kojoj temi da se razgovara, o kremi za lice, od kreme za lice, pa do porasta cijena ili mjera u okolnostima pandemije, a kamoli u odnosima međudržavnim i međuetničkim, cijela priča uvijek završi na Srbima. Ili nekim drugim manjinama koje mogu poslužiti kao repliku. To nam se čini vrijedno druge vrste pažnje, znači sistemske pažnje. U našem društvu, zaključit ću s tim, niti za dom spremni, niti ubi Srbina, ne bi smjeli imati pravo javnosti, a ako se pojave, morali bi biti sankcionirani.